Evo malo prije praktički odluka Vrhovnog suda u kojem su odbacili, odnosno proglasili neosnovanim zahtjev glavne državne odvjetnice kojim je tražila dakle, zahtjev za zaštitu zakonitosti kada riječ o vještačenju u slučaju Agrokor. Zaključili su da su vještaci ipak dakle, bili u sukobu interesa. Vi ste tada, kada smo saznali prvotno za odluku, rekli da očekujete preuzimanje odgovornosti od strane DORH-a. Je li ovo nekakav konačan poraz zapravo? Ova odluka? Pa ne znam, ja nisam vidio tu vijest, ne znam o tome ništa, no DORH je da se očituje. Kako komentirate izjavu predsjednika države malo prije u Splitu koji se referira na seksualnu orijentaciju vašeg ministra, a sve nakon objave gospodina Darka Milinovića sa golišavom fotografijom gdje se on uspoređuje sa ministrom Fabijanom i vama se nudi u jednom sarkastičnom obraćanju? Ne znam za Milinovića, to mi nije poznato, ovo sam pročitao. Pa gledajte, mi smo imali sada 2-3 dana orkestriranog zgražavanja i svojevrsnog, kako bi to rekao, gotovo patničkog napora nekih medija, niza lijevih političkih stranaka, aktera, zbog jednog mog usputnog komentara u vezi jedne medijske kuće. To je trajalo 2 dana. Pa smo to nekako jučer zajednički rekli što je on kraj zakona, što je polulegalno, da neko posluje po režimu europskog akija ili po režimu hrvatskog medijskog zakonodavstva, što je bila bit. I to je sad trajalo 2 dana i veliki je bio da uđemo u mentalni sklop ovih koji su ovo komentirali, veliki hype lijevog medijsko-političkog svijeta. Strašno su se uzbudili oko toga. Sad zamislite da ja sad recimo krenem ovako odlučiti i govoriti tko je recimo od političara ili novinara kako je seksualna orijentacija. Da ja to sad krenu raditi. Vjerojatno bi ovi isti koji su doživjeli egzaltiranu fazu svog rada u ovom tjednu prije 2 dana mene ponovo proglašavali, ne znam, Staljinom, Aleksandrom Vučićem, diktatorom, faraonom, bezobraznikom, najdivljim, najnekulturnijim čovjekom na svijetu, kako se osuđuje i kako može. Šta će se sad dogoditi? Sad će oni ponovno šutiti. Dakle, svi ti ljudi će ponovo šutiti kao što su šutili kad je taj isti Milanović vrijeđao novinara televizije N1, nazivao ga političkim diktatorom, niko nije zvučao. Ništa. Ono, ne zanima. Dakle, ponovo vjerojatno dvostruki standardi, moja je politika takva, to ljudi vjerojatno sada već znaju, mora svako normalno ipak vidjeti te dvije Hrvatske. To sad svakim nastupom Milanovića, koji je očito završio svoje višetjedno plandovanje, pa se sad vratio u politički eter, dakle, plandovanje od mjesec dana je završilo, sad ćemo malo pljucati na one koji su radili, izgovarat ćemo stvari kojim će se smijuljiti lijeva medijsko-politička scena i prije svega politička i neće niko to osuđivati. Da je obrnuto, pa tu bi sad već prštali svi portali od osuda, pisalo bi se odmah u Brisel ili ne znam, u Ameriku šta rade i tako dalje. Ta varijanta dvostrukih standarda je najbitnija, ali većina vam je ljudi skroz cool i normalno. Skroz cool i normalno i oni će to tako i doživjeti.